Ponovno redovi pred Osječkom humanitarnom udrugom Rijeka ljubavi. I u veljači osigurano je čak 3500 takozvanih paketa života sa osnovnim namirnicama i higijenskim potrepštinama za osječke obitelji u potrebi. Dio je to europskog projekta za bolje i sretnije sutra, poznat je kao FEAD 3, vrijednog više od 4 milijuna kuna. No ovaj iznos udruga nije dobila odjednom, već je raspodijeljen u više rata, tako da su trenutačno u velikom minusu. Mi moramo apropo projekta pokriti 1%. Sredstava, jer moramo platiti dobavljače sve i onda pomoću ZNS obrasca šaljemo ministarstvu koji pregleda to sve, tu nema dva zeca, tri zeca, to mora biti sve točno i onda nam refundiraju sredstva. No to će se dogoditi tek kasnije, a račune udruge mora platiti sada. Kako bi prikupili potrebnih 250.000 kuna, organizirali su i humanitarnu akciju, no ona nažalost nije pokazala naše sugrađane u najboljem svjetlu. Pokušala sam sa humanitarnom akcijom Humanost bez granica, gdje je sramno, nedopustivo i ja se stidim onih koji imaju novaca. Na račun, morala sam otvoriti podračun, zamolbu u županiji i tako dalje, sve smo to dobili, da je na račun sjelo 600 kuna. Od toga je banka uzela one transakcijske troškove, sada je 440 kuna. U Rijeci ljubavi stoga ponovno apeliraju na sve koji mogu da im pomognu, te ističu kako im novac ne trebaju darovati, već samo posuditi, te kako će ga brzo vratiti. Kad bi se uključilo 4-5 bogatih pa im damo zadužnicu, problem bi bio riješen. Ja ako ne pokrijem, ne platim dobavljače, tu sam gotova. Bojim se da ću i nakon 11 godina rada, uloženog svog truda, rad bez ikakve naknade, brinila o našim sugrađanima da završim pred vratima doma Svetog Vinka. A i sam projekt FEAD 3 sve bliže svom kraju, te su paketi života osigurani samo do kraja lipnja. Novi projekt je naravno u pripremi, no s obzirom da su od završetka drugog FEAD-a i raspisivanja natječaja za treći prošlo čak 2,5 godine, Rijeka ljubavi će se po svemu sudeći ponovno morati oslanjati isključivo na donacije. Ne znam kako ćemo dalje. Vjerujte, ne znam, već sam se umorila od prosjačenja, od moljakanja. To vi ne možete zamisliti koliko je to ponižavajuće. Nekad mi je i stid. Pa kažem, oprostite, sramota me, ali ja vas molim, evo pod stolom sam. Pa ne, to je nešto najteže kad vi morate moliti. Za sebe ne tražim ništa. Ništa, ali samo molim nek pomognu naši građani. U sve to ogroman problem za osječke obitelji u potrebi, a i za Rijeku ljubavi raste cijena osnovnih namirnica, koji će nažalost zasigurno dodatno otežati budući rad udruge. Unatoč svemu poručuju kako ne odustaju, te kako nitko u Osijeku neće ostati gladan.